crkvena tradicija već od 10. stoljeća poznaje kao ulaznu pjesmu za četvrtu nedjelju Došašća Rosite nebesa od ozgor, rorate celi desuper, u kojoj je opjevano proroštvo o spasenju na temelju knjige proroka Izaije. Stoga ove nedjelje po stihovima ulazne pjesme vapimo: Pogledaj, Gospodine, nevolju naroda svoga i pošalji koga imaš poslati. Osjećamo da je spasenje blizu, da se našim nevoljama bliži kraj i da će umjesto tuge i nedovršenosti zablistati radost i punina. Čitav ljudski rod i cijeli svemir s nestrpljenjem očekuje veličanstvenu objavu Boga. Znali su proroci, mudraci i pravednici da je Bog s nama, Emanuel. Bijahu svjesni Božje prisutnosti, jer kako kaže današnji psalam, Gospodnja je zemlja i sve na njoj. Znali su zapravo da Bog nikada nije ni napustio čovjeka. On je oduvijek Bog s nama. Ali još malo i mi ćemo uskliknuti. Ne samo da je Bog s nama, On je postao jedan od nas. Ništa više nije isto. Ljubav Božja pokazala se u Isusu Kristu i Bog nas je podigao iz tame smrti i grijeha i darovao život. Naš odgovor na to tajstvo Božje ljubavi neka bude djelotvorna zahvalnost, udivljenje i radost, na što nas poziva i današnja ulazna pjesma kad kaže: Utješi se, utješi se narode moj, brzo dolazi spasenje tvoje. Spasit ću te, nemoj se bojati, jer sam ja Gospodin Bog tvoj.